Dakle, nalazimo se u Iloku, u poznatom vinogradnom kraju, konkretno u starom vinskom podrumu tvrtke Iločki podrumi. Tvrtka Iločki podrumi spada u najveće proizvođače vina na području Hrvatske. Mi proizvodimo 3,5 do 4,5 milijuna litara vina. U svom vlasništvu imamo ovaj vrijedni povijesni objekat, to je stari vinski podrum koji datira iz 15. stoljeća. I zapravo u ovom podrumu, koji je još uvijek u funkciji, se vrši dozrijevanje vina na tradicionalan način u drvenim hrastovim bačvama. To je bilo 2003. godine, kad sam prvi puta došao u Ilok, jednostavno sam se zaljubio u Ilok, moram priznat. Oduševili su me ljudi, oduševili su me ti proplanci, oduševilo me ti nasadi koji su bili posebni i tak dalje. Drugo, oduševio me Dunav koji se nalazio uz sam podrum. Toliko moćna rijeka i evo danas već punih 9. godina se investira non stop, ulažemo konstantno u podrum i radimo nešto što u kontinentalnom turizmu je jedan veliki izazov bio. Stvarno u tom vinskom biznisu smo napravili akademiju i u koncern je isto iza toga strašno, Agrokor stoji i tak dalje. Jako puno smo investirali u sve naše vinarije. Mi smo taj kontinentalni turizam napravili, ne samo kontinentalni turizam, mi radimo sada i u Istri turizam. Mi radimo sada i na Peljesu ćemo napraviti dole. Znači širimo se po cijeloj Hrvatskoj, dižemo cijelu Hrvatsku kao destinaciju. Jednostavno bez toga nema imidža, ne možemo stvoriti ono što smo zaželjeli. A to je, danas je evolucija napravljena u vinskom biznisu zadnjih 10 godina. Ja sam prošao i Francusku i Afriku i sve kompletno. Ja vam moram reći da su naša vina fantastična. I ovi vinski kritičari i putopisci i ovo sve iz svijeta, oni su proglasili Iločke podrume za najbolji podrum 2010. na 2011. godinu. Od 550.000 uzoraka naš Traminac je zauzeo 19. mjesto u svijetu. To je nešto što danas je vrlo teško osvojiti. S druge strane, ja vam moram reći da je to jako puno truda, da je tu uloženo i znanja, i edukacije, i konzultanata, i svega jako puno. Što se tiče tradicije vinogradarstva i vinarstva u Srijemskom vinogorju, konkretno u Iloku, u Iločkom vinogorju, čim sam rekao da je to Srijemsko vinogorje, s time sam rekao da se Ilok nalazi u Srijemu. Ovaj dio Hrvatske je još jedan mali dio kroz koji se poteže Srijem i upravo ti vinogradarski položaji koji se nalaze na obroncima Fruške gore, znamo da je Fruška gora planina koja se nalazi u Srbiji, ali sa svojim obroncima završava prema Hrvatskoj, prema Dunavu i upravo ti obronci sa svojim dugačkim platovima, sa južnim i jugozapadnim ekspozicijama čine idealne položaje za uzgoj vinove loze i upravo na tim položajima se može postići odlična kvaliteta vinove grožđa, pa naravno i vina. Ako ćemo uzeti još u obzir da je to tlo strukture takve koje je osjedito tlo, dakle ne zadržava puno vlage, suho osjedito tlo i da je klima blaga, da su rijetko ekstremno hladne zime, da su rijetke pojave magle i da je tu Dunav kao jedna velika vodena površina, jedan snažan resurs koji ublažava tu klimu i ljeti i zimi, onda dobijamo idealne uvjete za uzgoj vinove loze i za proizvodnju visoko kvalitetnih sorata grožđa, naravno i kvalitete grožđa, a naravno svakako iza toga i vina. Da je ova tradicija prisutna ovdje kod nas već stoljećima, govore niz podataka, a najvažnije je to da je prva vinova loza u Iloku zasađena u 3. stoljeću. Od tada pa do danas se vinova loza permanentno uzgaja na položajima oko Iloka, dakle Ilok je gradić koji se nalazi na desnoj obali Dunava, sa južne strane okružen obroncima Fruške gore. S obzirom da su stari vinski podrumi jedan vrijedan povijesni objekat, mi smo od starog podruma zapravo napravili jedno turističko naselje sa vrlo bogatom turističkom ponudom. Naime, ovaj stari objekat je obnovljen, završena je obnova prije 3 godine i napravljen je turistički objekat otvorenog tipa. Ja moram reći da mi osim vrlo bogate eno i gastro ponude, ovdje imamo i smještajne kapacitete, zatim u ponudi imamo
obilaske, turističke obilaske kako ovih starih vinskih podruma, tako i obilaske vinogorja, srednjovjekovne jezgre grada Iloka, a isto tako i našeg drugog turističkog naselja, to je turističko naselje pod nazivom Mladensko imanje Principovac, također jedan povijesni objekat. Danas je dan Svetog Vinka. Sveti Vinko je najznačajniji blagdan, vinogradarsko-vinarski blagdan u Iloku, pored Martinja. Martinje nije toliko kod nas još ušlo u običaj, u tradiciju, koliko je Vinkovo već desetljećima pa i stoljećima. Iz tog razloga se Vinkovo slavi na ovakav jedan vrlo značajan način. Dakle, danas su svi vinogradari i vinari u svojim vinogradima sa svojim prijateljima i rodbinom, kumovima i tako dalje. I oni tamo danas peku roštilj, piju vino i ono što je osnovna svrha današnjeg posjeta vinogradima je to da se danas zareže vinova loza, da se prva loza danas odreže, odsječe i to na simboličan način označava početak radova u novoj vegetacijskoj sezoni, dakle u novoj sezoni radova u vinogradima. Onda se tu obično i blagoslovi vinograd kako bi imali što bolju, što uspješniju vinogradarsku i vinarsku godinu. U Iloku, dakle i u Iličkom kraju ili u Srijemskom vinogradu dominiraju prije svega bijele sorte. Dakle, negdje oko 85% su to bijele sorte, a kad govorimo o bijelim sortama, onda svakako prva sorta i najznačajnija, najčuvenija sorta iz Iloka je svakako Traminac, po kojem je Ilok poznat i obrnuto. Dakle, kad danas negdje u Hrvatskoj govorimo o Iloku, onda prvo što pomislimo to je Traminac. Ili ako govorimo o Tramincu, onda nas misli prvo vode u Ilok. Dakle, to je sorta ili vrsta vina koja je postigla apsolutno... Strašan snažni brend. Tako je, strašan brend. Po Tramincu odmah vas asocira na Ilok. Da, i to ne samo u granicama Republike Hrvatske, nego i izvan Republike Hrvatske. Osim Traminca koji je zaista postigao jako puno i s kojim još uvijek radimo i još ćemo raditi na tome da postignemo još bolji brend, je graševina. Graševina je sorta koja je najzastupljenija kod nas, ona zauzima negdje oko 65% od površina u vinogradu, ali isto toliko i u strukturi proizvodnje vina, ona je negdje oko 65% od ukupne proizvodnje vina otpada na graševinu. Što je najvažnije, još jedan podatak zašto je uopće toliko graševine prisutno, da je negdje na tržištu Hrvatske otprilike oko 30% od ukupne potrošnje vina u Hrvatskoj otpada na sortu ili na vrstu vina graševine. Vinarska struka tvrdi da je Traminac Iločkih podruma jedan od najboljih u Europi. To svakako dokazuju i brojna priznanja i visoka odličja koja mi osvajamo već dugi niz godina za visoku kvalitetu ovoga vina. A isto tako moram naglasiti da je Traminac iz Iločkih podruma, konkretno radi se o Tramincu Ledena berba 2007, proglašeno za vinom godine za 2010. i 2011. godinu od strane Svjetske udruge vinskih novinara i pisaca. I isto tako ovo isto vino je uvršteno u listu 100 najboljih vina svijeta, konkretno na 19. mjestu. Ja moram reći da je iz ovih starih vinskih podruma 1952. godine isporučeno 11.000 butelja Traminca na engleski dvor i godinu dana poslije, dakle 53. godine, kada je bila krunidba kraljice Elizabete II, Traminac Iločkih podruma služen je prilikom krunidbe kraljice.